Meni je velika radost što je Hrvatsko veleposlanstvo u Berlinu organiziralo ovo predavanje u povodu 30. obljetnice međunarodnog priznanja Republike Hrvatske i odnosa diplomatski Republike Hrvatske i Savezne Republike Njemačke, a uz to povod je bio i povezalo se s 100. obljetnicom Panevropske unije, najstarijega pokreta za ujedinjenje Europe. Tako da smo imali prigode ovdje ugostiti uz predstavnike i hrvatskog političkog kulturnog života u Njemačkoj i naše prijatelje iz Njemačke, iz parlamenta njemačkoga, iz Europskog parlamenta, diplomatskih krugova, bivše veleposlanike u Republici Hrvatskoj Njemačke, koji su zajedno s nama podijelili promišljanja o budućnosti Europe i osobito o iskustvima Republike Hrvatske u europskim integracijama. Republika Hrvatska je bila posljednja koja je prije 10 godina ušla u Europsku uniju i dugotrajni su bili pregovori za ulazak, jedno iskustvo koje je dragocjeno i za buduća proširenja. I o tome je između ostaloga govorio jedan od onih koji su sudjelovali u tome i u Europskom parlamentu i u interparlamentarnim skupinama u suradnji s Hrvatskim saborom, gospodin Bernd Posselt, bivši zastupnik u Europskom parlamentu i predsjednik Paneuropske unije Njemačke. Što ste vi, gospodine Barišić, glasili u vašem predavanju? Ja sam posebice istaknuo iskustvo Republike Hrvatske i ono što je Republika Hrvatska uspjela svojom orijentacijom u 30 i nekoliko godina od svojega osamostaljenja dokazati se kao zemlja koja orijentirana je prema Europi, koja je postala članica Europske unije i koja će za nepuna 2 mjeseca okruniti svoje europsko opredjeljenje i svoj europski put ulaskom u zonu najjače monete, odnosno eura, i šengenski prostor. To je za Republiku Hrvatsku kao i za cijeli dio jugoistočne Europe jedan značajan događaj. Ali posebice sam pokušao promišljati o tome što se iz paneuropskog pokreta koji je 100 godina se razvijao nadaje kao orijentacija za sljedeće stoljeće u razvoju Europe. I prikazao sam stanje da je i prije 100 godina, kad je 1922. pokrenut paneuropski pokret, kad je poziv uputio utemeljitelj Kudenhofe Kalergi, svijet bio multipolaran i danas je on multipolaran. Međutim, bitna je razlika koja je i za sadašnjost i budućnost svijeta može se pokazati plodonosnom. To je, tada je ujedinjena Europa bila samo u vizijama sanjara kakvi su bili Kudenhove Kalergi, koji je doduše pisao o mogućnosti zajedničke valute i zajedničke obrane Europe i političkom jedinstvu i tako dalje. Međutim, ona je kroz proteklih nekoliko desetljeća postala stvarnost i u međuvremenu u tom multipolarnom svijetu Europska unija je jedna od 5 velesila. Ona je u gospodarskom, tehničkom, znanstvenom, obrazovnom pogledu možda i najjača od ovih sila. Nažalost, u obrambenom i u nekim drugim aspektima još nije dosegnula onu ulogu koje su druge postignule. Međutim, ima jednu prednost također u odnosu na ostale velesile, a to je
Evropska unija, za razliku od svih ostalih i Sjedinjenih Američkih Država i Rusije i Kine i Indije, ima ideju iz koje je nastala, a to je ideja mira, koja je pokreće i ona tu ima prednost koja je upravo za budućnost svijeta i za bolje uređenje, bolji poredak svijeta daje prednost u odnosu na ostale velesile. Gospodine Barović, evo danas je Rusija i razbila tu ideju mira i razbija budućnost. Evo, koje smo uvijek govorili da je svijetla, pa evo danas je možemo reći malo i mračno. Upravo to mraka su unijeli neki koji su zaboravili da je današnja stvarnost sasvim nešto drugo. Ovo što demonstrira Rusija, Ruska federacija na čelu s Putinom, to su zastarjele imperijalne ideje prekrajanja granica koje ne prolaze i možemo biti sretni ipak i s onim što je između ostalog i Evropska unija dala i međunarodna zajednica, osobno zapadni demokratski dio svijeta, u solidarnosti i obrani i opredjeljenja naroda i ljudskih prava i slobode i demokracije. Dakle, tu se pokazala međunarodna zajednica čvrstom. Bilo bi bolje da je i onda kada je Slovenija i Hrvatska doživljavala sličnu agresiju i tako da je međunarodna zajednica i tad brže prepoznala. Ali vidimo da se nešto naučilo iz povijesti. Danas je solidarnost s Ukrajinom puno veća, osobito onih zemalja koje su susjedne, kao što su baltičke zemlje, Poljska i tako dalje, koje su osjetile što znači zauzimati se za slobodu i koje su osjetili te imperijalne težnje nekakvih zastarjelih struktura kakva Rusiju danas vode. Ja ipak sam tu optimist, mislim da će Evropska unija poduprijeti, obraniti ne samo sebe i svoje susjedstvo, nego pridonijeti i proširenju tih ideja slobode i mira i izvan svojih granica, pa i prema Rusiji, preko Ukrajine i prema Rusiji. Hvala lijepo. Molim, hvala vama.